Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli. Gledate emisiju Iskoristi dan i danas ćemo razgovarati o jednom od splitskih gradskih mogućih projekata. Zašto za ovaj projekt kažu da bi to trebao biti projekt stoljeća grada Splita? Doznaćemo u razgovoru s mojim današnjim gostima, a to su arhitektica Ivana Bakotić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. I splitski poduzetnik i stalni gost komentator gospodin Hrvoje Marušić. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan. Evo, za početak, može li jedna uvodna misao, rečenica, dvije. Projekt stoljeća, splitska, istočna obala, zašto je toliko značajna za grad Split i kako vi vidite trenutačnu situaciju kad je u pitanju realizacija, nerealizacija, natječaj bio poništen, opet će, ići će se. Što je taj natječaj ipak dao, a što nije? Evo, prvo općenitveno pitanje, dakle, za oboje. Dakle, splitska gradska luka je jedan od najbitnijih gradskih projekata. Dakle, to je prostor od interesa ne samo za grad Split, nego i za županiju i za državu. Radi se o najvećem prometnom sklopu, infrastrukturnom. Imamo na tom vrlo malom području, dakle, radi se nekakvih 17,5 hektara. Jedan infrastrukturni infrastrukturni zahvat u kojemu se nalazi i željeznica i trajektno pristanište i autobusi. I danas je taj prostor zapušten u odnosu na ostale dijelove užeg centra grada i kao takva je došla jednostavno na dnevni red. Dakle, sredila se riva, bio je natječaj, projekt je realiziran, zapadna obala i sada imamo istočnu obalu grada koja jednostavno vapi za nekakvom promjenom, za nekakvom intervencijom. Da. Hrve? Pa da, ovo je jedan od ovih 5 splitskih projekata koje mi u ovom serijalu emisija i predstavljamo. Od najvećih, najvažnijih, najinteresantnijih projekata kojeg je do sada svaka gradska vlast pokušala realizirati. Nažalost, nijedna nije to privela kraju. Nadamo se od buduće gradske vlasti, ma koja ona bila, da će se uhvatiti u koštac sa svih ovih 5 projekata koje mi predstavljamo, kažem, u ovom serijalu emisija, sa jednom vrlo jasnom porukom. Dakle, svima onima koji su zaduženi za realizaciju projekata, da projekti postoje, ideje postoje, investitori postoje. Dakle, potpuno je netočna formulacija nekih visokih vladinih dužnosnika i lokalnih čelnika da je u Hrvatskoj kriza poduzetništva, da nema projekata, da nema ideja i da se zato proračun ne puni. Dakle, ja ću ponovo ponoviti, to ću ponavljati kao mantru stalno. Dakle, ovo nije gospodarska kriza, ovo je kriza političkog upravljanja gospodarstvom. Prema tome, evo, Šinjorina će predstaviti fino jedan vrlo veliki važni projekt koji postoji, koji nije fikcija ničija. Dakle, ti projekti postoje, samo jedna prava, kompetentna gradska vlast u suradnji sa županijskom vlasti, naravno, uz veliki suport Vlade Republike Hrvatske, jer se radi ovdje i o pomorskom dobru i županijskom nadležnosti, gradskoj nadležnosti. Dakle, jedan vrlo zamršeni čvor, ali taj čvor kompetentne službe grada mogu otpetljati, mogu krenuti u realizaciju i takav jedan veliki infrastrukturni sklop u ovom gradu se mora dogoditi što je moguće prije. Da. Dobro, radi se o jednom zaista izuzetno potentnom resursu, lokaciji u srcu grada Splita, ali izuzetno složenom zadatku. Naime, tu se nalazi i jedan strašno veliki problem, a to je povezati i 3 različite ili čak i 4 različite prometne zadaće. Jer imamo tu i trajektnu luku, tu je i željeznički kolodvor, autobusni kolodvor, no od rješenja se očekuje i rješavanje problema garažnog prostora. Pa koliko ste vi u svom rješenju uspjeli naći prava rješenja ili kako vidite uopće ta rješenja? Današnja situacija je takva kakva je. Vidjeli smo i svi koji živimo u gradu Splitu jako dobro znamo kako se zapuštenom prostoru radi. Mislim da se najviše iznenade upravo turisti kad sjedne futurističke rive dođu na prostor željezničkog kolodvora ili kad s tog kolodvora i s tog prostora dođu do same rive koja je udaljena možda 100 metara. Prije bih rekao da oni misle da su na periferiji kad izađu na takav kolodvor ili kad se iskrcaju s broda
s jahte, trajekta, feribota i kruzera na kraju krajeva na ovakav prostor. Kako to komentirate i kakva su prometna rješenja koja ste vi osmislili u svom idejnom rješenju? Kao glavni problem uopće u cijelom području Istočne Luke je pristup. Mi danas znamo da u ljetnom periodu to su izuzetno velika je frekvencija vozila i velike su gužve koje počinju gore kod nebodera de Patanse na početku Zvonimirove ulice. Tamo je od ranih jutarnjih sati problem. Dakle, u našem rješenju mi smo predložili nov način ulaska u samo područje Istočne obale i brzu disperziju automobila ovisno gdje se ide. Dakle, ukoliko se želi doći na trajektna pristaništa, na samom početku kada se spusti u luku, dakle više ne bi vodili promet preko Pazara, preko okuke kojom danas prolazi, nego bi ga spustili iza samo željezničkog kolodvora na jedan rotor gdje bi se tada promet usmjeravao ili na trajektna pristaništa ili u garaže ili dalje prema rivi i obali. Predvidjeli smo na cijelom području nekakvih 1500 parkirnih, garažnih parkirnih mjesta sa još nekakvih 300 parkirnih mjesta na otvorenom. Jesu li to dovoljni kapaciteti s obzirom na... Pa trebali bi dovoljni. Veličinu projekta, sadržaje, brojne za sadržaje. Za to područje smatram da. Nije. Jeste li vi predvidjeli kongresni centar? Jer priča se o lokaciji na Katalinićevom mrigu da bi bio i kongresni centar tamo gdje je sad zgrada, bivša zgrada upravna Dalmacijanina. Nismo baš na toj lokaciji predviđali takav sadržaj, ali predvidjeli smo mogućnost postavljanja javnih sadržaja. Između ostalog, moguće je ili nekakav kulturni centar ili kongresni centar, ovisi što bude programom predviđeno. Nadalje, željeznički kolodvor kao kakav je danas, samim programom je predviđeno skraćenje cijelog kolodvora na nekakvih 300 metara dužine kolosijeka, tako da bi se mogli bi se prihvatiti međunarodni i međugradski vlakovi, dakle to su ti intercity vlakovi. I također je na integracija željezničkog i autobusnog prometa sa autobusnim kolodvorom od nekakvih 24 perona. Znači, vi ste za to da se autobusni kolodvor zadrži tu, nije ideja da se izmjesti u Kopilicu? Pa, mislim, smatram da nema potrebe, da kad već možemo imati sve, to je najveća i prednost Splitske istočne obale što vi imate. Je li ovo jedinstven slučaj? Da imamo na jednom mjestu i autobusni kolodvor, željeznički kolodvor, trajektnu luku? Na našim područjima, mislim da. Isto tako u velikim megapolisima vrlo rijetko imate baš sve tri vrste prometa na jednom mjestu. Da. Dobro, evo mi gledamo ilustraciju vaših rješenja, pa možete ih malo prokomentirati što vidimo i dakle, na koji način ste cijeli ovaj prostor osmislili. Dakle, glavni cilj je bio stvoriti jednu urbanu strukturu koja neće odudarati od postojeće zatečene matrice. Dakle, koja će se nekako logično prilagoditi i samom naselju Lučac, Toču, i blizini Dioklecijanove palače koja je izuzetno osjetljiva, kao takva ona je i zaštićena od strane UNESCO-a. Imamo dakle i pješačku prometnicu, takozvanu rivu, preko koje bi se mi sa jednom promenadom na višoj koti povezali sa Bačvicama. Međutim, u niti jednom slučaju pješak koji prolazi na višoj koti ne bi trebao izgubiti kontakt sa morem. Također, u rješenju smo predvidjeli oslobađanje hodne linije, također te pješačke komunikacije uz more, tako da smo koncentrirali trajekt i promet i vozila koja čekaju na ukrcaje na sama plovila, na južni dio lokacije. Inače, predviđa se nekakvih isto 1500 mjesta za ukrcaje vozila u trajekte. Da. Usudim se reći da ste vi u principu samo nastavili grad, produžili grad, nadopunili ovu praznu zonu sa gradom, sa sadržajima, bilo javnim. Ono što će interesirati mnoge,
a to je, je li tu u vašim rješenjima predviđeno, u razmišljanjima i možda stambeni prostor? Pa svakako je ostavljena mogućnost planiranja i stambenih prostora. Smatramo da taj dio grada ne bi ni slučajno trebao biti mrtva zona grada, recimo kao što se desilo sa nekim drugim gradovima. Dubrovnik se recimo spominje kao primjer mrtvog centra grada. Vi morate imati razlog zbog čega dolazite tamo. Ako nemate stanovnike, onda vi nemate ni naš tipični mediteranski šušur, ni to je onda jednostavno jedna prazna... Da, i bila bi to zona u kojoj bi se živjelo u toku jednog dijela dana. Dok bi... Ili recimo u ljetnom periodu da. Sigurno bi bilo izuzetno živo. U toku jesen zime bi bilo zima, mrtvo. Da. Hrvoje, komentar za ovo što smo vidjeli i do sad rekli? Ma naravno, arhitektica je to fino predstavila, viziju tog projekta. Svidilo mi se ovo na kraju u biti. Dakle, poznata je stvar da se u svijetu sve manje rade zone kao zone, da su one isključive. Dakle, mješovite zone su jako bitna stvar i jako loše je na jednom području, po meni bar tako, ja mislim, na jednom području raditi isključivo javne sadržaje, turističke sadržaje, dakle, ne biti isključiv. Dakle, tih stambenih sadržaja mora biti svugdje. Taj cijeli grad na svakom svom dijelu treba živjeti cijelu godinu. Nije dobro, kažem, imati posebne zone, to se vidjelo u Španjolskoj i to se sad jako puno o tome govori. To je ta betonizacija, to je to što nije dobro. Ovo više liči na urbanizaciju nego na betonizaciju. Dakle, urbanizacija je stvaranje novog tkiva grada, a grad je i stanovanje. Prema tome, ne treba stanovanje biti bauk. Dapače, stanovanje je nešto što daje život tom dijelu grada. Puno je povika kad se rade te mješovite zone, bilo gdje kaže, investitor bi stanove da može zaraditi, da može... Da, naravno, jer od svake zarade se plaća porez, od svakog poreza se puni proračun, od svakog tog kune napunjenog proračuna sutra se može rješavati infrastruktura grada, probijati nove ulice, graditi škole nove, neko to mora platiti. Nije grad jama bez dna što se tiče para i sad mi samo trebamo reći nama treba za školu 25 miliona kuna i grad to plati. Grad tih novaca nema. Da. Grad uz ovakve projekte i slične projekte, ovakve velike gradske kapitalne projekte može povećati svoj budžet, što je jako bitno sa sadašnjih 700 miliona kuna koliko otprilike godišnji proračun iznosi. Sa pokretanjem ovakvih velikih projekata on ga udvostruči bez problema. Prema tome, sa dva gradska proračuna se može točno duplo više sadržaja godišnje sagraditi za opće potrebe, za infrastrukturu i za ono što nije izgradnja komercijalnog tipa. Da. Aktualna gradska vlast je provela ovaj natječaj. Dobili smo neka rješenja, ozbiljna razmišljanja i promišljanja i lokacije i mogućih vizura i sadržaja. Očekujete li vi, Hrvoje, da će neka sljedeća, ma kakva bila, imati i snage i volje i znanja i da će krenuti u realizaciju ovog gradskog projekta?